Gledajte emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Reći ću vam nešto, mi smo u vojsci i moramo se početi tako ponašati. Postoji puno stvari koje se trebaju postići u sljedećih nekoliko godina i ovaj svijet je u neredu i nemamo više vremena za vrtiće, dude i dječje bočice. Nemamo vremena sebe sažaljevati i sjesti na pod u kupaoni i plakati cijeli dan jer smo skuhali večeru i naš muž to nije cijenio. Pa, ja trebam ohrabrenje. Idi i ohrabri nekog. To je toliko dobar osjećaj. Morala sam to izbaciti iz sebe. U ovom je stvar. Mi svi imamo drugačiji poziv nad svojim životom i moj poziv je pomoći tijelu Kristovom da odraste i naraste. Kad bi mi Bog dao da biram, vjerojatno bi izabrala službu u pustinji, ali nisam to dobila. Znam da ću nekad i pogriješiti, ali želim svoj posao dobro činiti za Boga i želim da On bude ponosan na mene. I reći ću vam, dok Isus ne dođe po mene, ono što vjerujem da On želi da vam kažem, možda neće uvijek biti ono što želite čuti, ali će vam kasnije pomoći. To je moj posao. Pogledajmo na brzinu Hebrejima 5. Nadam se da razumijete odakle dolazim. Stvar je u tome da trebate znati prije svega tko ste u Kristu, ali sljedeća stvar treba biti što mogu učiniti za Krista. Dopustite da vam kažem koliko ste predivni i čudesni i koliko vas Bog voli i da ne morate živjeti pod osudom i postoji milost i naklonost i ne trebamo provoditi vrijeme osjećajući se loše jer nismo savršeni. Možemo jednostavno reći, Bože, znao si što dobivaš kad si mene dobio i ti ćeš ispraviti sve loše o meni, ali se ja danas ne bavim time, ja sam predivno stvoren, žao mi je zbog mog grijeha, ali Bože, što mogu za tebe učiniti danas? Kako ti mogu služiti, kako ti mogu pomoći danas, što mogu učiniti kako bih nekog drugog učinio sretnim? Ne znate koliko sam sati provela plačući u samosažaljenju, jer moj muž igra golf ili gleda utakmicu. Nije li to glupo? Pa gospodine, Dave opet gleda utakmicu. I djeca se vani igraju. I ja moram raditi sav posao ovdje. Jednostavno. Napokon sam osjetila kako Bog kaže, ne vidiš li koliko smiješno izgledaš. Ja se sjećam, bila sam trudna 7 mjeseci i sjedila u WC-u na podu i plakala cijeli dan jer Dave gleda nogometnu utakmicu. I tad sam već držala biblijska učenja u kući. I znate, utorkom navečer htjela sam biti Božja žena sile na sat vremena, ali ostatak tjedna bih plakala cijeli dan i ponašala se glupo jer mi netko nije davao dovoljno pažnje i činio me sretnom. Sad ohrabrujem Dave-a da ide igrati golf. Dave, zašto ne odeš igrati golf? Idi, igraj golf. Odi van i igraj malo golf. A ja ću sjediti u svojoj fotelji, maziti psa, biti mirna i upravljati daljinskim od TV-a. Znate li u čemu je razlika? Više ne trebam Dave-a da mi pomogne da se dobro osjećam. Moja radost ne ovisi o onom što on kaže, jer znam da sam čudesno stvorena. Znam da sam predivna zbog onog što je Isus učinio za mene kad je umro na križu. Haleluja. O Bože. Sjećam se da sam jedan dan hodala parkiralištem noseći svoju vrećicu krivnje.
Nisam znala što sam napravila, ali sam imala 2 ili 3 dana krivnje. Parkirala sam se na stražnjem parkiralištu kako bih mogla sebe sažaljevati na putu u dućan. O, Bože, nitko nije pokoren kao ja. Ja niti ne znam jesam li spašena. Jednostavno sam odvratna osoba. Nitko nije loš kao ja. Još uvijek se sjećam kako mi je Duh Sveti rekao. Kako planiraš prijeći preko tog grijeha? Pa, Bože, bila sam toliko duhovna. Pa, Bože, ja ću prihvatiti žrtvu koju si učinio za mene na Golgoti. Znala sam odgovor, ali se nije odnosio na moj život. I sjećam se da je rekao, i kad planiraš to napraviti? I počela sam dobivati otkrivenje nakon što sam 2 ili 3 dana sebe krivila pokušavajući platiti za grijeh koji sam učinila. I želim vam reći, sjećam se što mi je Duh Sveti stavio na srce, rekao je. Pa ista žrtva koja će biti dobra za 3 dana je dobra sada, tako da ako ti nije problem, možeš li molim te to primiti danas jer imam dosta toga što trebam raditi. Slušajte, ti mi se sviđaš i ne sviđaš mi se u ovom stanju. Ako ne želiš u sebi imati dobro mišljenje ni zbog čeg drugog, imaj barem zbog Isusa. Ne budimo kao Ilija, kad ga Izabela lovila, kad je sjeo ispod drveta i sebe sažaljevao i htio umrijeti. Bog je rekao, šta to radiš? Šta radiš? Pokušavam dobro glumiti, ali ne znam mogu li. Hebrejima 5.12. Pa trebalo bi doista da nakon toliko vremena već budete učitelji. A ono treba da tko god vas ponovo poučava početnička počela kazivanja Božjih. Takvi ste. Mlijeka vam treba, a ne tvrde hrane. Auč, auč. Reći ću vam svoje mišljenje o mlijeku i tvrdoj hrani. Vjerujem da su lijepe, ugodne poruke mlijeko i mislim da nas tvrda hrana mijenja. Malo nas uzdrma u našim stolicama i one koji vole Boga podiže na sljedeći nivo. Amen. Doista, tko god je još pri mlijeku, ne zna ništa o nauku pravednosti. Staćemo ovdje. Što to znači? On kaže, ako je sve što trebamo mlijeko, mi očito ne znamo baš tko smo u Kristu. Vidite, možete čuti snažnu, ozbiljnu, korektivnu poruku i ne osjećati se loše. Ja to volim. Iako me osuđuje, ja to volim jer znam tko sam u Kristu. Ako čujem snažnu riječ od nekog, neću se osjećati loše jer ju uzimam kao riječ od Boga koji govori kroz tu osobu i ne želi da se osjećam loše. On nas disciplinira jer nas voli i ako se suprotstavlja našem ponašanju, to radi jer nas voli i moramo zbog toga biti sretniji nego što jesmo. Hvala Bogu što se brine za mene danas. Ali dosta toga. Moram se pobrinuti da se osjećate predivno kad otiđete. Tako da ću se vratiti na to. Uspoređivanje s drugima je potpuno glupo i besmisleno. Mislim, skroz je bespotrebno, ili tako? Toliko godina nisam voljela svoju osobnost jer sam bila agresivna, hrabra, direktna i činilo se kao da ne mogu progovoriti bez da zvučim kao da lajem na nekoga. Htjela sam biti slatka i draga. Pokušavala sam stišati svoj glas i zvučati tiho i imati mirni hod. I ne pretjerujem. Ali napokon shvaćam. Možete li zamisliti mene kako radim ovo što radim?
Možete li zamisliti meni kako radim ovo što radim ili kako idem u neke od zemalja koje idem gdje je sve puno sutonista i ljudi i muškaraca koji mrze žene i ja počinju svoju propovijed riječima: toliko mi je drago što sam u vašoj zemlji. Slava Bogu, želim vam reći. Mrzila sam svoj glas i sad razumijem zašto mi je Bog dao takav glas. Ako ništa, ljudi slušaju jer je poseban. Koliko sam puta vani, čujem ne prepoznajem vas, ali sam čuo negdje taj glas. Glas. Ja uvijek kažem da sam ja usta u Kraljevstvu Božjem. Možda mi ne ide puno toga, ali znam pričati. I čuli ste sve moje priče. Događale su mi se najgluplje, najsmiješnije stvari po pitanju mog glasa. Nazvala sam kozmetički salon i zakazala uređivanje lica i gospođa s druge strane me pitala: imate li dlake po licu? Pa, nisam razumjela, ja se sebi sviđam, znate, ja sam stvorena predivno i čudesno, ovako mi je u redu. I ja sam pomislila da imam obrve i trepavice, mislim da sam to pomislila i rekla sam joj: da, imam obrve i trepavice. I ona me pitala, mislila sam: imate li brkove ili koziju bradicu? Ja sam rekla: ja sam žensko. Ja sam žena s dubokim glasom. I toliko sam se puta smijala zbog svog glasa. To je najsmiješnija stvar. I znate što? Bilo je dana kad bih zbog toga završila na podu u WC-u po 3 dana. O Bože, ja sam bila u krivom redu kad si davao glasove. Ne znam što mi se događa, Bože. Zašto moram biti žena i tako zvučati? Sram me zbog toga, sramota me. Ja mislim da je to histeriziranje. Bićete očarani kako vam će se stvari promijeniti, kako će muka nestati kad kažete: ja sam stvoren čudesno i predivno. Nisam slučajnost, nisam pogreška. Bog ima nešto za mene što trebam činiti. Zapravo, Bog ima za tebe nešto što samo ti možeš učiniti. Zato se uhvati toga. Kad bismo prestali davati toliko pažnje stvarima koje nisu u redu kod nas, nitko ih ne bi ni primijetio. Svi smo drugačiji. Pročitala sam knjigu, zapravo nekoliko knjiga. Da, pročitala sam nekoliko knjiga, to je istina. Ali je čovjek imenom John Ortberg napisao nekoliko knjiga u kojima sam uživala i u jednoj od tih knjiga je dijelio priču i bila je doista histerična, tako da će vam ovo pomoći da shvatite poruku. Da, ovdje je. Bilo je vrijeme za spavanje i ušao sam u sobu svoje kćeri kako bih je ušuškao. Bila je okružena plišanim igračkama i skupim lutkama. Ona je bila u tom slatkom, mirnom, ponoćnom trenutku između sna i jave. Sjeo sam na rub njenog kreveta, pogledao sam u njezine male oči dok je ona mirno ležala kao hipnotizirana i pokušao sam joj reći što mi je na srcu. Toliko sam zahvalan što postojiš. Znaš li koliko te volim, dušo? Nijedan dar koji sam dobio u životu nije bio dobar kao postati tvoj otac. Ona me pogledala i rekla: tata, jako te volim. Njene oči su zasuzile kao i moje. Oboma su krenule suze. Ona je stavila svoje male ručice oko mog vrata. Mi smo oboje osjećajne osobe. Mi cijenimo trenutak. Ovo je jedinstven trenutak zasigurno. Izlazim iz te sobe s osjećajem da sam uspio biti dobar otac. Idem do sljedeće sobe. Ovo dijete je isto okruženo životinjama i lutkama, iako su neke bile bačene na pod. Ona nije u tom slatkom, mirnom, ponoćnom trenutku, jer ne poznaje ponoć. Ona ima dvije opcije, ili je potpuno budna, ili nije svjesna ničeg. Njen metabolizam je imao gum za upaliti i ugasiti, ali i ne za blagu svjetlost. Ja sjedim na rubu njezinog kreveta koji nije miran, jer ona nikad nije dugo u jednom položaju. Ona ne bi ni mogla biti mirna dovoljno dugo da bi bila hipnotizirana. Ja govorim opet,
Isto stvar. Jako sam zahvalan što postojiš, znaš li koliko te volim, nijedan dar koji sam dobio u životu nije bio dobar kao postati tvoj otac. Sam pogleda u mene, odjednom progovara, tata, nešto ti visi iz nosa. Eto, to je to, narode. Jeste li ikad primijetili da Bog jako voli raznolikost? I ne da to onako malo voli. On to jako voli. Čak i u prirodi postoji ogromna raznolikost. Na primjer, u svijetu postoji 10.000 vrsta ptica. Samo ptica. 10.000 vrsta. Mislim, ako želiš stvoriti pticu, zašto jednostavno ne stvoriš pticu? Ne, mi moramo imati 10.000 različitih ptica. Postoji 339 pasmina pasa, 250.000 vrsta cvijeća, 250.000 vrsta riba. Bog voli raznolikost. Pogledajte sve te boje i oblike i veličine i pogledaj onog čovjeka tamo. Meni malo čudno izgleda. Pogledaj usne na onom tamo. Vidi ti ta usta. 20.000 vrsta leptira. Slušajte ovo, i ovo sam dva put provjerila, samo da budem sigurna. 26.000 vrsti orhideja. Samo orhideja. 8.000 vrsta korova. I možda ti misliš da si korov. Reći ću ti nešto. Evo 10 stvari za koje je korov dobar. Stabilizacija tla, staništa i hrana za divljač, nektar za pčele, estetske kvalitete, nudi genetske rezervoare, dobar je za ljudsku potrošnju i pruža mnogo prilika za zaposlenje jer postoje ljudi koji ga čupaju. Bog voli raznolikost. Zašto bismo bili drukčiji? Zašto bi Bog želio da mi svi budemo isti, da isto izgledamo, ponašamo se? Vrijeme je da prestanemo htjeti biti netko drugi. Znate, prošla sam pokraj Natalie Grant danas i pohvalila sam njen glas. Bilo je dana kad bih rekla da bih voljela pjevati kao ti, ali istina je da volim biti ovo što jesam. Znate što sam shvatila? Dokle god želim biti netko drugi i raditi nešto poput nekog drugog, ne mogu to poštovati u njima jer sam prezauzeta želeći to. Istina je da je Bog stavio taj dar u nju kako bismo mi uživali, a ne bili ljubomorni i htjeli da mi to možemo raditi. Znate, moj dar koristi vama više nego meni. On mene upošljava. I mnogo ljudi misli, ja bih volio raditi to što ti radiš. Pa želiš li raditi to što mi radimo samo zato da bi radio to što mi radimo? I vidite, kad vam Bog da sposobnost da nešto radite, postoji mnogo stvari koje to veže. Znate, svi smo različiti, neka naših 10 dama izađe naprijed. Svi smo drugačiji i moramo shvatiti da je svaki od nas predivan Bogu na svoj način. Dođite naprijed da vas svi mogu vidjeti. Samo dođite ovdje naprijed. Stanite u prednji red. Baš tu naprijed. Ne možete sve biti tamo. Vidite, netko mora usmjeravati. U redu. Sad slušajte. Ne postoji ni jedan par ovih dama koje izgledaju ni približno slično, ili tako? Ni približno. Pogledajte. Ja sam pozvala visoke cure. I ovo je Rose. Ona je Dave-ova tajnica. Ona i Dave su oči u oči kad on sjedi u stolici, a ona stoji. Amen.
Ovdje imamo predivnu ženu koja ima prirodnu kosu. Moju nikad nećete vidjeti, ali ovo je njena. Imamo smeđu kosu i plavkastu smeđu kosu i plavu kosu i tamniju kosu i crnu kosu i imamo ovu predivnu dugačku kosu, dugu kovrčavu kosu. Kosu koja zauzima cijelu prostoriju. Ja znam Jackie više od 30 godina. Ona uvijek pokušava izravnati kosu, ali ja ju volim ovakvu kovrčavu. Nije li to predivno? Wow! Ne biste li se voljeli samo probuditi, napraviti ovo i nastaviti dalje svojim putem, ali u ovom je stvar. Pogledajte me, dame, još jednom. Imate to što imate. Pomirite se s tim. Rekla sam. Imate to što imate. Pomirite se s tim. Možda mislite, pa ne sviđa mi se to što imam. E pa to ne znači da ćeš dobiti nešto drugo. Znate, ovo sam htjela večeras reći i još samo jednu stvar koja mi je na srcu. Ako ti se ne sviđa nešto na tvom tijelu, tvojoj kosi, tvom ovom, onom, i možeš nešto učiniti po tom pitanju, učini to. Ja ne želim imati sjedu kosu, iako imam 70 godina. Ne želim tako izgledati. Ja mogu nešto učiniti po tom pitanju, tako da to učinim. Ali ako ti ne možeš, ako postoji nešto u tvom životu oko čega ne možeš ništa poduzeti, onda te želim večeras izazvati da ideš dalje od samo prihvaćanja toga i da to prigrliš. Vi, dame, možete ići, hvala vam. Nisu li predivne? Dajte im pljesak. Znate što? Ovo je komad veza. Ili je to nešto štrikano, moja kći štrika. I vidite, ovo je stražnja strana. Gledate u nju, mislite si, nemam pojma što bi to moglo biti. Takvi smo mi prema sebi ponekad. Bog još nije završio, a mi si mislimo, čoviće, što će to biti? Mi gledamo ovu stranu, a Bog vidi ovu. On vidi to sve završeno i predivno. Morate vjerovati Bogu. Pogledajte ovo. Netko mi je ovo poslao danas. Svaki je drukčiji, sve drukčije boje. Oblici i zanimljivo je to što kad ih staviš sve zajedno, izgledaju predivno. Mi smo svi drukčiji, drukčije smo boje, oblika, veličina, talenata, sposobnosti. I kad bismo se prestali uspoređivati jedni s drugima i prestali biti ljubomorni, mogli bismo svi zajedno učiniti nešto predivno za Boga. Rekla sam, mogli bismo svi zajedno učiniti nešto predivno za Boga. Dajte Bogu veliki pljesak večeras. Haleluja! Hvala vam što gledate emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Ukoliko želite saznati više o našoj misiji da dijelimo Krista i volimo ljude ili želite dobiti besplatne materijale, molimo vas posjetite našu web stranicu. Pošaljite nam poruku e-poštom, nazovite nas ili pišite službi Joyce Meyer. Želimo vam Božji blagoslov.